Riječ nije tu da se samo čuje, nego da se živi, da pouči ono što smo čuli kod Pavla kada piše Timoteju, da usmjerava na dobro. Pa recimo, kad bi ja bio sudac i slušao ovo evanđelje, prvo što bi sebi rekao, nikada neću biti poput ovog pokvarenog suca. I to je kada evanđelje govori nekome danas sucu. Ali mi nismo suci, suci su neki drugi. Mi smo obični koji želimo isto slušati svoga Boga. I večeras posebno se želim vama, mladi, obratiti. Što manji, to bolje ako prihvate i čuju. Vi stariji nećete se ljutiti. A kad je govor mladima, oni ne vole dugo, pa onda neću biti dug. Jeste li kada bili zabrinuti u životu? 1000 puta, je li tako? Jeste li vi primijetili u evanđelju kako je naš Isus zabrinut? Kada dođe, hoću li naći vjere na zemlji? Čuj, moj i tvoj Isus da je zabrinut. Ne dajmo svom Isusu da bude zabrinut, nego mi budimo njegova garancija dok smo u ovom svijetu i ako dođe dok smo mi u ovom svijetu, da će naći vjeru kod nas. Ali vjera nije sve. Vjera nije samo na misu dolazit, ispovijeda se i glumit nekakve dobrotane. Vjera je živit za svog Isusa. Ja želim iskru zapalit u vašim srcima i dušama, da iz te iskre oganj naraste koji će izgarat za Krista našega Boga. Jer kad za njega izgaramo, tu je vjera. I zadnja ona iskrica kad se bude gasila, a to je onaj zadnji damar prije smrti, da bude iskra koja izgara za našeg Isusa. Možemo mi to uz njegovu pomoć. Zašto vam ovo govorim? Prije nego sam i krenuo da budem fratar, dobro sam čuo i upamtio ovo evanđelje i upravo na ovoj rečenici zapelo mi je. I ja sam svom spasitelju to rekao. Bez tebe ne mogu, ali uz tvoju pomoć ja ću biti garancija dok ja budem na ovoj zemlji živ, da ćeš ti bar kod mene naći vjeru, ljubav, oganj koji gori za tebe. Ali ne mogu sam, spasitelju. Nećeš ti meni biti zabrinut. Samo mi ti pomozi i ja ću se potruditi. Nije ovo da ja pričam što želim nešto sebe istići. Ništa ja poseba nisam bio nego i vi. Nego upravo na ovaj način želim zapaliti tu iskru, taj oganj, da gorimo i izgaramo za svoga Isusa. Da budemo garancija, da nam ne bude zabrinut hoće li naći vjere. Hoćeš spasitelju. Kad sam to govorio, nisam ja znao šta sve u svijetu ima. Nisam ja znao za ove pokvarenjake, suce nekakve koji sude i presuđuju i nekakve svoje propise imaju. Nisam, znao sam da vjera mora biti kušana, ali nisam znao na kakve sve načine. I čudni su ti načini mladosti moja. Bonifacije se smije kad ja kažem mladost, jer on i mene smatra da sam mlad. A ipak je tu 50 na ramenima. E pa ja...
Razne su kušnje u kojima Bog kuša, ali nikada nisu one koje ti očekuješ i koje ti zamišljaš, nego dođu one koje te iznenade. I puno puta, kada dođe taj trenutak da te Gospodin dopusti, da te u kazan bace, da te prže, tada nema prijatelja. Sam si sa svojim Bogom, ko što je On bio sam na križu s Ocem Nebeskim, ostavljen od svih. Ali čim iz kazna te izvade, oni ne vide da te je Gospodin izvadio, nego oni misle da si to ti se izvadio sam, i onda te odjednom počnu slaviti. Jadna je ta slava, jadne su te hvale. Ono što je bitno i važno, znam, u tome kaznu nisam zakazao. Sjetio sam se Gospodnje riječi, sjetio sam se obećanja njemu data. I zato reci, Gospodine, u mladim sam godinama, ima života ako mi ga podariš predavnom, a svi vele da ćeš ti uskoro stići. Pa eto, ako ja budem živ i ti me poživiš, dok ti dođeš, ja ću biti garancija da mi ne budeš zabrinut, da ćeš naći vjere na zemlji. Ali ne mogu sam, nego uz tvoju pomoć, jer čovjek sam o sebe ne mere ništa ako mu Bog ne pomogne. Već su zaboravili, recimo, vrijeme pandemije, kada su zabranjivali vjernicima da dolaze Isusu živom na oltar, i to oni koji vele da služe živom Isusu. Svi su tu pali na ovome, nemaju vjere. I zato je Isus postavio pitanje ovako sjetno, hoću li naći vjere kad dođem? Ma čvrsto prioni u svoga Isusa. Svaku molitvu koju izgovaraš, izgovara je svjesno, vidi šta moliš. Svaku istinu vjere svoje koju živi, živi je svjesno. Ja vjerujem da je moj Bog živ na oltaru. I ko može meni zabraniti ili zasmetati ili me uvjeriti da ću se zarazit ako svome živom Bogu za oltar i pred oltar dolazim? To su te kušnje, to su ti kazani u kojima kuša se mene i tebe u vjeri. Ali zato surađuju s Duhom Svetim, pa te neće te kušnje zaskočiti iznenada, pa da budeš ko neubranu grožđu. Značeš, Duh Sveti će te uputit i bit ćeš sa svojim Bogom jak i vjenac, stijeg, zastavu vjere ove prave koju Gospodin očekuje, naće pri tebi, pri meni. I zato ne mogu ja zapaliti tu iskru i taj oganj u tebi ako je sam ne podržiš, ne zapališ. Zapali je večeras. Počni izgara za svoga Isusa. Izgaraj toliko da i onaj zadnji, ona zadnja iskrica, zadnji damar bude izgaranje za njega. On nam pomogao, to ostvarili.